54 Kupovina Købe in Želim kupiti poklon Ja vil gärna købe en gave Ali ništa previše skupo Men ikke noget alt for dyrt Možda ručnu torbicu Måske en håndtaske. Koju boju želite? Hvilken farve skal den være? Cernu, smeđu ili bjelu? Sort, brun eller hvid? Veliku eller malu? En stor eller en lille? Moguli vidjeti ovu? Må jeg se på den der? Je li ona od kože? Er den af skin? Ili je od umjetnog materijala? Eller er den af kunststof? Naravno, od kože. Af fleder naturligvis. To je posebno dobra kvaliteta. Det er en særlig god kvalitet. A cijena ručne torbice je stvarno povoljna. Og oh, håndtasken er virkelig meget billig. Sviđa mi se. Jeg kan godt lide den. Uzet ću je. Den tager jeg. Mogu li je eventualno zamijeniti? Podrazumijeva se. Zamotat ćemo je kao poklon. Vi pakar den in som gave. Tamo preko je blagajna. Kassen er derovre.